Imam osjećaj kao da je ovo putovanje trajalo 3 godine, a ne 3 mjeseca. This is solo journey to me because it's just precious. Coming to Croatia and being here is just unforgettable. Super, sve je super. Super je biti u prirodi, super je kretat se i biti u ovoj meditaciji nekakvoj. To je nedostatak sigurnosti. Nikad ne znaš ni šta te čeka. Ne znaš gdje ćeš spavat, šta ćeš jest. Ne znaš kako će te vrijeme pratiti. U ušima mi bubnja u ritmu srca. Ne mreš više. Moraš stat. Radujem se situaciji kad se ujutro ustanem i ne moram hodat. I nemam upitnik iznad glave gdje ću spavat. Ali to je vrijednost. To je vrijednost ovakvih putovanja. Pokud sam litru vode, ostalo mi litra i pol i sad sam na nekakvih deci i pol. Imam još jako puno dole i čak sam okrio u bocu koja mi je prazna u slučaju krajnje nebo. Dosta je jebote. Treba ići doma. Jebote, ne mogu.